A po još informacije uživo idemo u Zagreb. Mirna Brekalo se prati. Dakle, čuli smo poruke premijera Plenkovića nakon hapšenja ministra Horvata. Šta slijedi, Mirna? Pa očekuje se da će ministar Horvat, koji je formalno uhićen, biti doveden u prostorije Ureda za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta ovdje u centru Zagreba. To je potvrdio njegov odvjetnik Vladimir Terešak. A čuli smo samog premijera Plenkovića, koji je danas na pres konferenciji nije smjenjivao nikoga, ali je rekao da ako se ministru Horvatu odredi istražni zatvor, da on ne može biti ministar, čime je zapravo nagovijestio koja je njegova politička sudbina ukoliko ministar Horvat završi u zatvoru. Sve ove akcije koje se danas provode i samo uhićenje ministra Horvata veže se uz to, odnosno uz period kada je ministar Horvat bio ministar gospodarstva u vladi Andreja Plenkovića. Podsjetimo, politička, odnosno ministarska karijera Darka Horvata započela je u vladi Tihomira Oreškovića. To je jedna kratka vlada, gdje je bio ministar gospodarstva. Nakon te vlade u vladu ga ponovno uvodi Andrej Plenković nakon raspada koalicije između Mosta i HDZ-a, gdje ponovno postaje ministar gospodarstva. Tada je on imao pomoćnicu Anu Mandac, koja mu je bila tajnica, odnosno bila je državna tajnica u tom ministarstvu, i upravo prije dvije godine, 2020. godine, dogodila se afera vjetroelektrane, kada je bivša članica HDZ-a Josipa Rimac uhićena zajedno sa još desetak ljudi, također zbog zlouporabe položaja i ovlasti, odnosno dodjeljivanja nezakonitih poticaja obrtnicima iz Ministarstva gospodarstva. Upravo joj je tada pod njenom patronažom pomagala upravo Ana Mandac. Sada se cijela ta zapravo afera, odnosno krak te afere, isto tako veže i uz aktualnog ministra trenutnog graditeljstva Darka Horvata, i njega se sumnjiči za zlouporabu položaja i ovlasti. Ono što je Andrej Plenković, hrvatski premijer, danas naglasio je da je ovo dokaz da pravosuđe radi neovisno, no bio je zapravo prilično ljut na tajming kada se sve ovo događa. Doslovce je direktno prozivao glavnu državnu odvjetnicu da bi trebala održati konferenciju za medije i objasniti zašto se ovako hitno i žurno subotom ujutro uhićuje članove njegove vlade. Da, uslijede su brojne reakcije, Mirna. Šta kaže opozicija? Opozicija očekivano poziva na održavanje prijevremenih izbora, pozivaju na ostavku samog premijera Andreja Plenkovića. Nekoliko opozicijskih stranaka već je održalo pres konferencije ili ih treba održati. Jedna od njih je i stranka Možemo, koja je poručila kako vlada nije pala, ali je propala. Isto tako zapravo optužuju Plenkovića za jedan nezapamćen udar na hrvatsko pravosuđe s obzirom na press konferenciju koju je održao. Ovo će imati određene političke reperkusije svakako ako ministar Darko Horvat završi u istražnom zatvoru. Međutim, premijer Plenković današnje press konferencije poručio kako je parlamentarna većina stabilna, danas neće povlačiti nikakve poteze, i samo je poručio kako odlazi u Minhen na sigurnosnu konferenciju i nastavlja ono što je on rekao, business as usual. Da. Hvala puno na svim detaljima. Mirna Brekalo uživo iz Zagreba.